Istarska županija danas iz Poreča poslala zahtjev za prijem u Europsku grupu za teritorijalnu suradnju. Tako je simbolično i na najbolji način obilježen Dan Europe. Siguran sam da će ovo članstvo u regiji bez granica dati vrlo konkretne rezultate na vrlo konkretnim projektima gdje ćemo ojačati našu prvenstveno kulturno, turističku i gospodarsku suradnju koja će konkretizirati u suradnji i rezultatima na europskim fondovima. U prvom redu u strukturnim i kohezijskim fondovima, ali i kroz veliki projekt Italija-Hrvatska za koji se natječaj raspisuje krajem ove godine. Udruživanje bliskih regija u grupe poput ove za teritorijalnu suradnju svim partnerima donosi nove mogućnosti i financijsku korist. Credo davvero che ci sia. Važno je i što nas povezuje zajednička povijest koju smo živjeli i vjerujem da je ovo novo zajedništvo ispravan potez. È fondamentale ricordare che per noi. Povezuje nas isto more i ista povijesna priča, suradnja na zajedničkim projektima i zato Istra ne smije biti izvan Europske teritorijalne grupe. Snažno podržavamo njen ulazak. Pozitive entwicklungen in die Richtung. Veneto, Friuli, Venecija, Đulija, Koruška i Istra svojim snažnim povezivanjem ujedinjuju različite kulture i mogu biti dobar primjer suživota u Europi. Danas ovdje u Poreču gradimo novu budućnost Europe na novoj arhitekturi koju Europa pruža. Istra je i u tome predvodnica među regijama u Hrvatskoj, a ulazak u Euroregiju bez granica bit će ostvarenje ideje na koje se u županiji radilo 20 godina.